I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Ja sam Milan i danas ćemo pokazati, stani samo, gdje mi skin, jebe mi ti. Ok, nije ovdje skin, stani. Danas ćemo pokazati kako da dobijete free gameove u Avalanche Stumble Guys, zato što sam video da ste svi pitali, ne pitali nego, kako zove, vidio sam da sam imao veliku podršku na onaj prošli klip, dobili smo 3100 pregleda, hvala vam puno. Pa sam rekao da pravit ćemo još jednom kako dobiti free gameove, tako da ajde na prvo kako zove, ovdje imate free spinovi. A tu se može čak i dobiti free gameovi, kao što vidite ima 10, ima koliko da ima, 5, 15, 10, 150 gamova možete dobiti. Evo, ja sam dobio 5 gemova, kao što vidite, i tako možete dobiti gemovi. I ovdje imate još 4 puta možete da spinujete, tako da ono, brate, možete i tu dobiti gemove. I možete ovdje. Možete i ovako da dobijete gemove. Evo, na primjer, imate ovdje puno da igrate. Mislim, čekaj, da vidimo koja. Ovdje se već može negdje igra, negdje ne može. Tako da vidite opet, na primjer. I ovdje se mora prijavite i ono, dobit ćete 85 gema, na primjer. Ovdje možete dobiti, koliko ovo, brati? 78.000, ne, koliko je ovo, brate, ovo je previše čovjek. Ne znam da li je to stvarno, mislim jeste stvarno, ali da ćete toliko dobiti, ne znam baš. I ovdje imate 518, kao što vidite 1520, možete i tu dobiti. Ima još jedan lakši način, a to je da se idete u shop i ovdje možete kupiti, kao što vidite. Kao što vidite, to jest. I to je bukvalno, brate. I to 100% radi, znači evo sad se vidi da sam ja dobio 5 gema. Tako da ono, veliki pozdrav sve ko ste gledali klip, bacite like i subscribe se još na kanal, subscribe se na kanal za još, to jest, eto ovaj ninja kaže, subscribe se na kanal, inače ću vas s ovaj mač iseci, šalim se naravno. Bacite like i sub, aj veliki pozdrav, ćao.